Internet škola crkvenog pojenja Trojeručice je nastala 2006. godine, u vrijeme kada online nastava crkvene muzike nije postojala kao praksa. Od tada kroz nju je prošao veliki broj učenika iz raznih krajeva svijeta. Bilo je tu i više manastira iz nekoliko pomjesnih crkava. Između ostalih i manastir Hilandar, u kome smo nakon oko 100 godina prekida vratili u upotrebu vizantijsko pojanje. Trojeručica je jedna zajednica u kojoj se predanje crkvene muzike uči u svoj njegovoj širini, dubini i krasoti. Pojanje se u Trojeručici izučava i kao umjetnost i kao nauka, ali prije svega i iznad svega kao način života i služenja u crkvi. Ne uči se samo kako se pjeva, nego kako se pojanje živi. I ne treba da te brine ako već nisi formiran pojac, jer niko od tebe to ne očekuje. Trojeručica upravo zbog toga i postoji, da uzrastamo i napredujemo zajedno.